Postojeće derbi nije baš za princeze. Ima mnogo stvari što princeze rade. Idemo na bal i plešemo. Nosimo predivne haline. To mi radimo. Ima mnogo toga što prinčevi vole. Jahanje, polo, planinarenje. Odlopi sa šiljcima. To mi volimo. Mi princeze smo. A mi smo prinčevi. Između ništa ne postoji. Rutinu imamo mi. Ja sve mogu postići. U visinama leteći. Vjerujem da mogu sve princeze uspjeti. Pročitaj pjesmu u perice. Pjevaj pjesmicu na prozoru. Derbi treba vještinu princa. To nije za princeze zabava. Mi princeze smo. A mi smo prinčevi. Između ništa ne postoji. Rutinu imamo mi. Iskačemo i njišemo se. A mi nakit kupujemo. Ne trudi se, opusti se. Princeza budi ti. Ja sve mogu postići. U visinama leteći. Vjerujem da mogu sve princeze uspjeti. Mi letimo zajedno i tek smo počeli. Dođi i ti, hajdmo svi, zabavit se kraljevski. Sad idemo, letimo, nikad stati nećemo, zato krenimo zajedno. Dobro se zabavimo, kraljevski, dobro se zabavimo, kraljevski, dobro se zabavimo, kraljevski, dobro se zabavimo. Vrijeme je za ocjenjivanje kostima. O, sviđa mi se onaj. Vrlo lijepo. O, divan kostim, Sofija. Hvala, gospođice Flora. Zanimljivo. O, ovaj mi se sviđa. Sada je vrijeme da skačemo svi. James! Je li itko vidio Jamesa? Ti ćeš pobijediti, Sofija. Sigurna sam. Ne okreći se jer možda stvarnost je. To je to, šulja srce bliže. Ender, izgledaš poput pravog kraptira. To je najbolji kostim koji sam ikada vidjela. Hvala. Hvala. Sofija, dušo moja, pa u tebi se krije prava pravcata pustolovka. Kad u nevolji se nađeš i ne znaš što učiniti, ne čupaj kosu u očaju dok ne završim pjesmu. Jer vidiš, imam jedan recept ja koji srediti će stvar. A svi sastojci se nalaze iza nosa tvog. Trebaš dvije šalice hrabrosti i prstohvat odvažnosti, pola kile mudrosti i trunku dobre sreće. I kad zajedno sve to promiješaš u jednu dobru kašicu, to je recept za pustolova koji u tebi stanuje. Šešir za razmišljanje stavi kao pravi pustolov. Sigurna sam da uspjećeš u svome naumu, jer ako želiš nešto pronaći, moraš znat gdje tražiti. Jer ti imaš sad sve sastojke, kuhanje te očekuje. Kada bismo mogli naći zvjerovuna, mogli bismo vratiti jabuke. Ali davno je otišao, kako ćemo ga pronaći? Tvoja lokus pokus karta. Možemo je pitati kamo je otišao. Dobra ideja. Lokus pokus karto, molim te pokaži nam zvjerovuna. Nalazi se na brežuljcima užasa. Ali to je u redu, jer imam 2
Zato što imaš tajno oružje. Koje? Mene! Na dan kad sam napunila 3, za mene tad su zdravicu pripremili. I kad sam tortu vidjela, shvatila sam da tu nešto ne štima. Stala je na dlan koliko mala je bila, a kakva korist od nje kad manja je nego ja. Kad napravili su još jednu skoro do stropa i trajala je do sljedećeg rođendana. I želim još, jer veće je bolje i najbolje je. Ako slušaš me ti, zasjenit ćeš sve. Zato zabava nek bude veća, najveća. I svi će tada reći da si dobra kao ja. Veće je bolje. I sad ti temu odaberi, cvijeće ili tijare ili san najluđi. A tad neka samo raste, nek se samo širi tvoja zabava. Jer na zabavi sam prvo samo htjela balone, al tad shvatila sam da nisu mi dovoljni. Htjela je da bude veće, najveće, pa sam s velikim balonom digla u nebo zabavu. Ja dobro znam da veće je bolje i najbolje je. Ako nju poslušaš, zasjenit će sve. Zato zabava nek bude veća, najveća. I svi će tada reći da si dobra kao ja. Veće je bolje i najbolje. Veće je bolje. Poslušaš, zasjenit će sve. Veće je bolje. Veća, najveća. I svi će tada reći da si dobra kao ja. Trebaš vidjet ćeš da istinu govorim. Kažem ti, veće je bolje. Čekajte! Nemojte otići! Bili smo prijatelji prije nego što smo počeli tražiti hokus krokus. I jedini način da pobjedimo je da se opet počnemo ponašati kao prijatelji. Kad imaš neki problem što remeti ti san i čini ti se da ga nećeš riješit sam, a možda je baš rješenje već pred tobom, znaj. Jer ne moraš ti biti znanstvenik da znaš što sve može postići naša kemija. Kad je cijelo društvo tu nema zapreka. I zato nemoj brinuti, samo društvo okupi. Jer prijateljska formula je ja plus ti i nema ništa lakše, znaj. Samo ruku meni daj, jer sve ćemo mi riješiti. I ja, i ti, i vi. I što kažete? U redu, ja sam za. I ja sam. Učinimo to! Ako će nam pomoći pobijediti, ja sam za. I žao mi je ako sam bila zločesta. I meni. Onda na posao. I zato nemoj brinuti, samo društvo okupi. Jer prijateljska formula je ja plus ti i nema ništa lakše, znaj. Samo ruku meni daj, jer sve ćemo mi riješiti. I ja plus ti, i ja plus ti, i mi, i svi plus ti, i vi, i mi, i svi. Sad ti je jasno zašto moram prirediti svoju zabavu večeras. To je jedina prilika da vidim dragu pokojnu obitelj i prijatelje. Svi duhovi na zemlji svaki godina se 100
na balu jednom nađu da bi napravili lom. I zato moram uspjet, jer moji rođaci i prijatelji neće htjet to propustiti. S tog strašnog bala neće htjeti poć. Tu će duh baš svaki moć plesat cijelu noć. Čusove huka, a ni vuk ne spava, jer večeras će biti večer jako strašnog bala. Mnogo minulo je ljeta otkad vidjeh tetu Pes i ostalu ekipu koja stiže na taj ples. Ovaj puta sam domaćin i moram uspjet ja, jer mi neće htjet oprostit ni za 100 godina. S tog strašnog bala neće htjeti poć. Tu će duh baš svaki moć plesat cijelu noć. Čusove huk, a ni vuk ne spava, jer večeras će biti večer jako strašnog bala. I svakih ljeta 100, to je veličanstveni show, jer večeras bit će večer strašnog bala. Život kralja je prepun stresa, po cijele dane prepun obaveza. Al takvom je životu kraj, od danas mijenjam život, znaj. Ne želim radit stvari 500, želim samo mjesit tijesto. Al ne znamo baš ništa o tom, osim da je tijesto ljepljivo. Život ovdje bit će jednostavan, lagan i predivan. Lagodno ćemo živjeti, živjeti život lak. Zaboravit ću život kralja, bit ću pekar koji tijesto valja. Ni ovdje život nije lak, A nema ti jara ni haljine. Život ovdje bit će jednostavan, lagan i predivan. Lagodno ćemo živjeti, živjeti život lak. Probajmo svi, bit će zabavno, peći ćemo kruh i pecivo. Oprezno jer tijesto diže se. samo nježno ga nečim pritisnite. Samo trebam vježbe malo, da bi to nekako izgledalo. Nadam se da si u pravu. Ovo ima okus po ljepinu i luk. Vidim život ovdje nije lak i prepun je obaveza. Ali možemo lagodno živjeti, živjeti život lak. Ali nije nam lako, odmora nema. Tu nije život tako. Na hladne zimske dane, kad plešu pahulje, svi se tada okupe na blagdan veliki. Kad Vasalija je tu, uljepša nam godinu i svi smo veseli. Vasalija je blagdan veselja. Biće ako dobijem jednoroga kojeg sam poželjela. O, Ember, blagdanske pjesme s mamom svake godine pjevam ja. Po noći pokraj svijeće mi smo sretni, presretni. Ovdje kod nas u dvorcu se to radi malo drugačije. Pokažimo joj. Na Vasaliju je zabava koja traje dan i noć. Kolačići su tu za svi. Ja griž ću uzeti, kad Vasalija je tu, uljepša nam godinu i svi smo veseli, jer Vasalija je praznik veselja. I kada
najlepše kada zapalimo svijeću. Eto, na hodniku je kad darove svoje otvorimo i dobijemo što očekujemo. Kad Rosalija je tu, uljepša nam godinu i svi smo veseli jer Rosalija, Rosalija, Rosalija. I svaku godinu obitelj se okupi tu i svi smo veseli Jer Rosalija, Rosalija, Rosalija je najčarobniji dan u godini. Krećem ja u nešto novo sad, mnogo toga trebam ja učiniti da bih pobjedila. Ako hoću uspjeti, moram se potruditi. Kažu da ne mogu, ali ja ću uspjeti. Mogu bit što poželim ako se potrudim, mogu sve naučiti ako samo vjerujem, a i ti možeš sve ako stvarno vjeruješ da možeš sve. Vjeruj mi, mogu svi uspjeti. U redu, Minimuse, ovaj put ćemo uspjeti. Daily Vic, on pazi na sve nas, uvijek tu je kada zatreba. On uvijek tu je da svima pomogne. On polira svaki moj pehar i brine se da pas nema buhe. On ima rupčić uvijek kad mi zatreba. To je Daily Vic, on glavni je sluga, radi sve i ne smeta mu puka, super je brz. To je naš dragi Daily Vic. Daily Vic, desna ruka kralja, sve kon se drži u rukama. Podsjeća djecu da operu svoje ruke prije jela. Zapisuje svaki moj proglas, čak ni na odmor ne odlazi zbog nas. Kad imamo problem, uvijek nas razumije. To je Daily Vic, on glavni je sluga, on radi sve i ne smeta mu puka, super je brz. To je naš dragi Daily Vic. Zauvijek on ovdje je, svaki dan i svaku noć. Kad ti treba pomoć, Ja uvijek ću doći. i sve će dobro proć. To je Daily Vic, on glavni je sluga, on radi sve i ne smeta mu puka, super je brz. Naš Daily Vic, to je naš dragi Daily Vic. Dragi Daily Vic, naš dragi Daily Vic. Ako ti obećam i svoju riječ ti dam, prijatelju dragi, budi u nju siguran. I kažem ti za druženje sam uvijek spreman ja. Za tebe ću vremena naći bez razmišljanja. On će doć bez imalo razmišljanja. Nikada ne bih te lagao ja, ni da mu prijetim, nego ja znam. Dolazim bila noć ili dan, ne može ga omesti san. Spriječit me neće ni sto čarobnih čari, a nisam sredan sreća, on nikad ne mari. Ako ti obećam i svoju riječ ti dam, prijatelju dragi, budi u nju siguran. I kažem ti za druženje sam uvijek spreman ja. Za tebe ću vremena naći bez razmišljanja. On će doć bez imalo razmišljanja. Nikada ne bih te lagao ja, ni da me mame slasticama. I neću ja stat na govorice dat, odustat neće od odgovora. Kad ti dadem riječ, tog ću se držat. A on iskušenje
strpljenja sad će lako izdržat. Nikada ne bih te lagao ja, ni da mu prijeti ne valja zlam. Doći ću ja u noć u dan i neće omest meni san. Ni magija, ni keks, ni najljepši slatki dar. I neću stat, ja sve ću dat, jer prijatelj se voli ko vrao. Ako ti obećam i svoju riječ ti dam. Prijatelju dragi, budi u nju siguran. I kažem ti za druženje sam uvijek spreman ja. Ja sam tu kad ti treba podrška. On je tu, ti ne brini se, ti ne brini se, ti ne brini se. Tu sam ja. Mala vatrica sad krije nas, dok vani hladno je. Tople riječi zagrljaji okružuju nas sve. Zaželimo sad želju svi po jednu za svakoga. Neka blagdani nose mir svima. Za sve voljene i za baš svakoga. Neka blagdani nose mir svima. Za sve voljene i za baš svakoga. Neka blagdani nose mir Spremna za pustolovinu? Uvijek. Ako malo riskiraš,